Što reći, nakon 30 godina u SOS Dječjem selu Hrvatska kao prva zaposlenica udruge SOS Dječje selo Hrvatska, danas znači samo ne obilježavamo 30 godina udruge, nego isto tako mi je bilo veselje da sam obilježila ove godine 30 godina rada u udruzi SOS Dječje selo Hrvatska. Kad se vratim unatrag te davne 1992. godine kada smo započinjali, kad nas je bila nekolicina, 3-4, onda smo zapravo i našu dječicu svojim osobnim automobilima, jer nismo još bili tako organizirani, vozili u selo iz centara, iz Nazorove isto tako da mogu reći da prvu generaciju naše djece sam osobno poznavala i poznajem ih naravno još i danas i uvijek mi je drago kad ih sretnem negdje, kad mi kažu jel me se sjećate, a zapravo za ručicom vode svoju dječicu. Ono što je ostavilo neizbrisiv trag u meni je ta njihova lica, ta jedna neizvjesnost, jedan strah s kojim su došli. I onda kada su ušli u kuću, kad ih je SOS mama pozdravila, kada ih je pokazala im tortu, kolače koje je priredila, kad su ostala djeca isto tako ih pozdravila, kad im se pokazala njihova soba, njihov krevet, onda je bio jedan veliki upitnik i onda su znali pitati, to je stvarno moje, to je samo moja igračka, ovo je moj krevet. I najdomljivije mi je bilo uvijek i zapravo, smijem ja ovdje ostati, nećete me slati negdje drugdje. Mnogi pitaju da li treba još SOS Dječjih sela ili koja je naša stav tome. Ja sam uvijek znala reći, ja bih bila najsretnija da svi ostanemo bez posla danas, ne sutra. Da ne treba više SOS Dječjih sela, ali nažalost ih treba. I zato mislim da je naša misija, vizija, apsolutno, da vratimo osmijeh i to je ono što je mene tjeralo svih tih godina, da za tu dječicu našu stvorimo bezbrižan dom, da im vratimo osmijeh na lica, isto tako vjeru u jednu bolju budućnost.